A ne znam, mislim da Andrej Plenković često izvlači ekstremizam kao oblik ono, manipulacije opet i štiti na taj način sebe, kao oni su kao umjereni. Ali treba početi postavljati pitanje što znači taj desni centrizam Andreja Plenkovića. To je teški ekstremizam. To je ekstremizam koji nam oduzima ono osnovne stvari koje su nam potrebe, kao što su plaće, dostojanstvena plaća od koje može živjeti, zdravstvena zaštita koju se privatizira, obrazovanje koje ide u smjeru privatnog i koje nam oduzima, znači, temeljne potrebe. Znači, u tom smjeru ja mislim da je on najveći ekstrem u Hrvatskoj.